Lijep pozdrav! U ovom videu jedan lagani zadatak. Trebamo odrediti kut između dva pravca. 2x minus 3y plus 11 je 0 i 3x minus y plus 5 jednako je 0. Naravno, koristit ćemo ovu formulu, mada ću vam pokazati poslije, vi to možete bez ove formule. No, krenimo. Da bismo odredili ove k1 i k2, mi prvo pravce moramo prikazati u eksplicitnom obliku. Dakle, koji je to eksplicitni? Y je sam lijevo. Evo odavde, minus 3y ostaje lijevo, je minus 2x minus 11. Sve što mijenja stranu, mijenja i predznak. Sve dijelim s minus 3 i dobit ću y jednako. Minus 2 kroz minus 3 su 2/3 i još je x. Minus 11 kroz minus 3 je plus 11/3. Koeficijent smjera je 2/3. Ovde, samostalno izrazite, trebate dobiti da y je 3x plus 5. K1 je koeficijent smjera prvog pravca, 2/3, a K2 je drugog, što je 3. Dakle, nakon ovog izračunanja po formuli, pokazat ću vam na drugi način sa skicom, a potom ću vam zadati jedan zanimljiv zadatak za kraj. Dakle, da vidimo. Amo sve uvrstiti u formulu za tangens kuta između dva pravca. Apsolutna vrijednost. K2 mi je 3, minus K1, što su 2/3, 1 plus umnoža k1 puta k2, dakle, 2/3 puta 3. Da vidimo što ćemo dobiti. Znate li oduzimati razlomke? Nadam se da znate. 1 je razlomak, a ovaj je prirodan broj. Pa ćemo onda dopisati kroz 1. Zajednički nazivnik od 1 i 3 je 3. 3 dijeljeno 1 je 3 puta 3 je 9. Minus 3 dijeljeno 3 je 1 i puta 2 je 2. A dolo u nazivniku lijepo 9 i 3 skratim, imam 1 plus 2, to je sve skupa 3. I nadopisat ću kroz 1. 9 minus 2 je 7. Dakle, što smo dobili? Ovo je 7, ja ću ovako 7. Vanjski puta vanjski, 7 puta 1 je 7, kroz 3 puta 3 je 9. I imam apsolutnu vrijednost. Ako je apsolutna vrijednost, vam zapravo znači maknite minus ako je tu. Ako je broj već u apsolutnoj vrijednosti pozitivan, onda je zapravo apsolutna vrijednost od 7/9 je 7/9. Da je slučajno tu bilo apsolutna vrijednost od minus 7/9, makli bi minus i opet bismo dobili 7/9. Kut između ova dva pravca ćemo dobiti tako što znamo da je njegov tangens 7/9. Na kalkulatoru ukucate inverse tangensa i dobijemo kut koji iznosi, koliko je ovo, 37 stupnjeva, i otprilike, koliko ja vidim ovdje, meni 51 minuta. Pogledajmo na drugi način. Drugi način, bez formule, sa skice. Gledajmo. Prvi pravac, y je 2/3, x plus 11/3 je tu. Nadam se da to znate skicirati. Učili ste i segmentni oblik, koji vam pomaže za skicu. A drugi, y je 3x plus 5, je ovaj pravac. Nas zanima kut između pravaca, to je ovaj. Uočimo ovaj trokut. Mi ćemo sad lijepo. Znamo da je zbroj kutova u trokutu 180. Dobit ćemo ovaj kut. Koji je ovo kut? Vrlo jednostavno. Ako mi imamo jednadžbu pravca u eksplicitnom obliku, koeficijent smjera je zapravo tangens kuta fi. Ako je koeficijent smjera 2/3, to je tangens kuta i mi lako sada dobijemo koliki je kut. Inverse tangensa dobijemo 33,69 stupnjeva. 6901 na 4 decimala. Također, dakle, znam ovaj kut ovdje, fi 1. Također, ovaj drugi kut, drugi pravac, također ima svoj koeficijent smjera 3, koji određuje tangens kuta prema pozitivnom dijelu osi. Znači, to je ovaj ovdje kut, ne ovaj. Znači, ovaj kut fi 2, invers tangensa, budući da je koeficijent smjera 3, dakle, invers tangensa od 3, i mi lako dobijemo taj kut, 71 stupanj, nije u minutama i sekundama, nego u stupnjima. 71,5651 stupnjima. E sad, to je kut fi 2. Mogu li ja otkriti ovaj ovdje kut, a mogu ga nazvati recimo sa alfa? Ako znam fi 2, fi 2 i alfa zajedno daju 180 stupnjima, što znači da je alfa je fi 2, je 180 minus fi 2 i dobijemo 108,4349 stupnja. I sad pogledajmo. Ovo ovdje je kut fi između ta dva pravca. Fi plus fi 1
plus alfa zajedno daju 180. Znam fi 1, znam alfu i dobit ćete da je fi oko 37,80 i nešto stupnjeva, odnosno 37 stupnjeva 51 minuta. Dakle, ovaj drugi način vam koristi ako zaboravite onu vašu formulu. Evo vam sad jedan bitan zadatak, daću vam samo uputu u sljedećem videu. Kut između ova dva pravca, 2x minus 5 i y je minus 1 polovina x plus 4. I hvala što ste gledali i ovaj video.